da se njihov zakon temelji na znanstvenoj metodologiji srpske filološke škole i da dio, što oni kažu da je i srpska i hrvatska ne isključuje da je i hrvatska ta književnost od 1867. Koji je vaš stav? Pa mi smo iznijeli svoj stav, to ovo nije nikakvo ni filološko ni stručno pitanje, ovo je političko pitanje, mi smo iznijeli svoj stav. Unošenje takvih odredbi u zakon je potpuno neprihvatljivo i mi ćemo na to reagirati. A na koji način ćete reagirati? Kao što smo rekli, putem Ministarstva vanjskih poslova, sve ono što nam stoji na raspolaganju, i nota Ministarstva vanjskih poslova, odnosno veleposlanstva, a onda i drugi instrumenti koji nam stoje na raspolaganju, ukoliko ne bude razumijevanje sa srpske strane da je ovako ponašanje neprihvatljivo. Hvala. Hvala.